Čak, voditelj programa gospodarenja otpadom, Zelena akcija, članica Break Free from Plastic svjetskog pokreta. Danas je Međunarodni dan bez plastičnih vrećica. Mi ovdje danas građane pozivamo da prestanu koristiti jednokratne plastične proizvode, a isto tako pozivamo ministarstvo da što prije donese zakonske mjere koje bi utjecale ne samo na potrošače, već i na proizvođače plastike, a isto tako i na trgovce. Svi znamo da plastika ima višestruki štetan utjecaj na okoliš, na životinje, na gospodarstvo, na klimatske promjene, a također nedavnim znanstvenim istraživanjima potvrđeno je da ima utjecaja i na ljudsko zdravlje. Danas smo ovdje simbolički prikazali taj utjecaj, sve više plastike nalazi se na našim tanjurima, mikroplastika koja nastaje kada se plastični proizvodi razgrađuju, završava u našoj hrani, u našoj vodi i to ima dugoročno štetne posljedice po ljudsko zdravlje.